Gzira United Rijeka 0-2, treneru, važna pobjeda na otvaranju europskog puta ove godine. Pa sigurno da je važna i kako sam upozoravao, nema uopće lakih protivnika, uopće više, tako da s te strane imali smo te neke prilike u prvom poluvremenu, trebali smo tu prije poentirati, vjerujem da je bilo dosta lakše, međutim Gzira je jedna ekipa koja igra konstantno na rubu prekršaja, jako su agresivni i tako da možemo biti zadovoljni s rezultatom. Bušnje i Obregon su donijeli dodatan impuls u nastavku Bušnje golom, a Obregon oduzetom loptu kod drugog gola. Pa sigurno da, donijeli su tu neku potrebnu energiju, kažem, nije to bilo na nekom nivou na kojem smo mislili da će biti, ali kažem, pobjede se ne gleda u zube. Nastavlja se ritam utakmice, u nedjelju stiže već Istera, nekoliko rečenica samo kao najavu. A dobro, morali smo se prvo dobro regenerirati, danas je bilo u ovim vremenskim uvjetima izrazito teško, došlo smo se potrošili, ali kažem, smoćemo snage da nastavimo sa pobjedničkim nizom. Puno hvala i čestitke na pobjedi. Hvala. Jel' okej?